Učitelji i odgajatelji uz roditelje su možda najvažnije osobe u životu djeteta. Uoči Svjetskog dana učitelja, riječki gradonačelnik primio je umirovljene učitelje i odgajatelje koji su ostavili neizbrisiv trag na mnoge generacije. Ovo je jedan prekrasan osjećaj, nešto novo što se dogodilo u mom životu, da sam išla nakon 45 godina u penziju. Predivan, baš se osjećam zadovoljno i nekako počašćeno. Bude ti nekako drago da, nekako cijenjeno, jel da, zadovoljno da si nešto lijepo odradio i da to neko zna. Nakon 38 godina staža iz osnovne škole Ivana Zajca u mirovinu je otišla i učiteljica Valentina Borščak. Mislim da se ništa značajno u samoj učionici i u kontaktu s djecom, ili u učionici ili u vrtičkoj grupi, nije ništa značajno promijenilo. Promijenile su okolnosti oko nas. Jer, kažem, promjene su neminovne, jel, mi se moramo tome prilagođavati. Velike promjene dogodile su se i u odnosima između učenika i učitelja. A i treba učenik imati veću moć, on je centar svega, jel, to je i u redu da učenik ima veću moć. Učitelji su nerijetko izloženi pritiscima roditelja, o čemu se posljednjih mjeseci pričalo više nego do sad. Bore se kroz ocjenu, bore se kroz neka prava koja u stvari nisu prava i nemaju dovoljno povjerenja u te ljude koji rade s njihovom djecom. Često puta roditelj, pa rekla bih i na neprimjeren način, ne znajući možda pravilan način komunikacije, mi na tome jako puno moramo raditi i na verbalnoj i na neverbalnoj komunikaciji. Unatoč svemu, Nedeljka govori kako nema ništa ljepše nego kad u školu stignu novi učenici. Oni svi grle svoje učitelje, pa čak i mene, ja sam ravnatelj bila, i mene i stručnu službu. Znači, oni nas vole, oni nas poštuju, oni u nama vide nekoga ko brine za njih. I ako roditelj tu pruži potpunu podršku, onda je to sjajno. Rad u obrazovnom sustavu zahtijeva mnogo empatije, strpljivosti i ljubavi. To nije posao, već poziv, kaže umirovljena učiteljica. Svakodnevno rastete u tom poslu i zaista vas ljudi oplemenjuju i ostavljaju trag na vama. Puno, puno lijepih je trenutaka, nešto malo manje loših. Umirovljenim učiteljima i odgajateljima u lijepom sjećanju će ostati i prijam, koji je za njih priredio grad Rijeka. I doista ovim putem u ime gradonačelnika, moje osobno, zamjenika Polševskog, se želimo zahvaliti svima na kvalitetnom i predanom radu. To su vrlo kreativni ljudi koji su grad Rijeka, ja bih rekla, pozicionirani u Hrvatskoj upravo po svojim uspjesima odgoju i obrazovanju. Svjetski dan učitelja obilježava se još od 1966. kada je u Parizu donešena odluka po preporuci UNESCO-a da se takav dan službeno obilježi.